Poštovani gledalci, Sajamski info, drugi dan, evo, pri samom smo kraju za završetku prvog boračkog zadrugarskog sajma u Bosni i Hercegovini. Danas priču iz sajma završavamo na štandu naših dragih krajišnika sa Enesom Selmovićem, vlasnikom firme, u stvari vlasnikom više proizvoda ovih koje njegova firma radi. Enese, kakav je osjećaj biti evo danas na ovom sajmu? Prvi put boračke organizacije da imaju svoj sajam? Prvi sajam boračkih zadruga, ja sam prvi put tu, član sam ideje i tvorac jedne od ideje kao rješenje mnogim malim, kao što sam i ja sam. Ja sam vlasnik dvije veterinarske stance, po struci sam doktor veterine i prepoznao sam jedno rješenje sviju i svi branši da kad si mali onda si nebitan, a kad si u sistemu, u zadruzi, masu problema koji zamišljamo da su nerješivi i nedostupni, možemo kroz zadrugu svi riješiti. Znači konkretno u zadrugarstvu, znači u proizvodnji mlijeka, mljekari svoje masovne probleme koje ne mogu kroz asocijacije mljekara riješiti ili tov, farmeri kroz tov, mogu kvalitetno riješiti svoje probleme uključujući se u zadrugu, tako da mogu lako doći do repromaterijala, lakše formirati zajedničku cijenu, plasirati svoje proizvode i vidim rješenje sviju, bilo i pčelari, bilo u agraru, proizvođači voća, povrća, u poljoprivredi, naravno sva poljoprivreda, ona je široka lepeza proizvoda i zanimanja. Smatram da svi možemo naći rješenje i pozivam sve male sitne obrte da se uključe što prije u zadrugu, gdje ukrupnjavanjem postajemo faktor i u društvu i u sredinama u kojim živimo, djelujemo i radimo. Vi ste Bišćanin po rođenju, ali vaša firma i rad se sprovodi u Velikoj Kladuši. Jeste. Po principu zadruge, to jeste malo prije ste rekli, da vi kao zadrugar zovete druge ljude da se priključe zadruge. Vi ste tako i postupili. Moje samo zanimanje i djelatnost, znači dobio sam dva područja djelovanja na području općine Velika Kladuša i područje općine Bužim, znači servisiranjem farmera. Ja sam u kontaktu sa mnogim proizvođačima i utisci i ovaj program i jučerašnji seminar koji sam bio na njemu, vidio sam jedno dugotrajno i kvalitetno rješenje za sve te farmere. To je, maltene vidio sam po principu, znači svaki farmer koji proizvede mljekar, koji proizvede mlijeko, njegovo mlijeko je minimalno, ali kao što Lactofriz se okupio od svi proizvođača mlijeko, pa je onda sama količina ta koja je opravdana da se odveze prema mljekari, tako i problemi koji su, on su svi iste prirode kod sitnih malih mljekara, ali kad se oni grupiraju onda postaju faktor i rješivi na nivou zadruge. Tako da ću svakako poticati i malo ću educirati na tu temu kako riješiti te sitne, ali vrlo bitne probleme unutar malih proizvođača, da riješi svoje probleme u članstvu u zadruzi. Evo jedna od grana vašeg rada jeste i proizvodnja aronije i proizvoda od aronije. Čemu je riječ? To nije moja proizvodnja, to je od kolege našeg budućeg zadrugara. On trenutno je u opštoj poljoprivrednom gazdinstvu. To je najmanji oblik proizvodnje gdje bi on mogao dobiti jednu sigurnost, ali on je prepoznao, isto bio je tu na seminaru, prepoznao je rješavanje tih svojih budućih problema, znači i sredstava, ulaganja i proširenja i uvezivanjem drugih svojih kooperanata koji sa njim radi na parcelama ili bilo na svojim ili na njegovim, gdje bi ukrupnjavanjem riješili
riješili mnoga pitanja što se tiče te proizvodnje. To je od gospodina Sefića program njegov. Enes, hvala ti na ovom razgovoru. Ništa, i vama hvala. Pozdravljam organizatora i ovo je trebalo, možda nam je trebalo još prije 2 godine. Sad bi već bil na i masovniji i bilo bi prepoznatljivo šire, ali ja mislim da će biti prepoznato i od današnjeg dana. Evo, mi se nadamo i pozivamo vas, poštovani gledalci, da podržite ove naše boračke organizacije koje rade u zadrugarstvu i da svoja prava tražite na zemlji, u prirodi koju nam je Bog dao. Mi je, hvala Bogu, ovdje u Bosni i Hercegovini imamo dosta. Hvala vam.